on sam početku, ja se zahvalim svim medijima koji su došli, koji su odazvali da prisustvuju današnjoj preskonferenciji koju je sazvao općinski načelnik gospodin Zikrije Duroković, a u cilju informisanja građanstva općine Bužin i svi oni koji prate rad općine Bužin i općinskog načelnika, o trenutnom stanju, kako u budžetu, tako i u samom stanju jedinstvenog općinskog rana općine Bužin. Gospodine Durokoviću, bujra. Zahvaljujem. Znači, i ja u svoje ime da izrazim dobrodošlicu svima vama koji ste danas odazvali se ovom pozivu. Prilika, znači, evo, nakon skoro mjesec dana od preuzimanja dužnosti, znači da i vas, a i ostalu javnost putem vaših izvještaja upoznam sa svim onim što je dešavalo se i što će se dešavati u konkretnom općinskom organu općine Bužin. Za početak, naravno da je ovdje glavna tema sama primopredaja dužnosti između bivšeg općinskog načelnika i mene. Znači, u momentu 9.11. kad sam ja preuzeo dužnost, već tad je bio urađen zapisnik o primopredaji dužnosti, znači uradila ga je komisija imenovana od strane bivšeg načelnika. Izvještaj sam na stolu zatekao 9.11. naravno prihvatio ga kao činjenicu, jer on sadržava isključivo činjenice koje su evidentirane u službama. Sastavljene u jedan izvještaj, jedan zapisnik o primopredaji i evo, cijelo vrijeme, znači, iščekujem potpis tog zapisnika, nadam se da će uskoro biti i ta formalno-pravna prepreka odrađena, znači, još nismo potpisali zapisnik o primopredaji. U ovom momentu ono što bih htio istaći jeste stanje samog općinskog organa koje sam zatekao i koji sam sagledao ovih mjesec dana. Znači, jednostavno općinski organ i službe općinskog organa nisu funkcionisale jedinstveno, nisu jedna drugoj, da tako kažem, bile u podršci, maltene svaka je svoje poslove odrađivala samostalno, dosta je, malo je bilo tu koordinacije i zajedničkog rada po pitanju predmeta. Također, ako vam prezentiram, znači da je samo, ako uzmemo službu za prostorno uređenje, geodetske i imovinsko-pravne poslove, sa stanjem na 31.10. ukupno zaprimljenih predmeta bilo 4.814 od početka godine, dok je na taj dan bilo neriješenih predmeta 2.011. Od toga 1.326 predmeta po zahtjevima stranaka, gdje opet 550 zahtjeva je prošlo onaj svoj zakonski rok u kojem bi bilo riješeno. S druge strane, također i po pitanju radnopravnih odnosa u samom organu, nisu određene stvari funkcionisale onako kako treba. U više navrata je od nadležne inspekcije vršena kontrola samog i upošljavanja i angažovanja ljudi po određenim ugovorima, da li ugovorima o radu ili privremenim, povremenim poslovima. I one sugestije iznešene od strane tih kontrolnih inspektorskih organa nisu do kraja poštovane. Imamo primjera i presuda, znači zaprimio sam konkretno i presudu za mobbing ili druga povrede drugih prava radnika. Ovo sve ukazuje na to da jednostavno općinski organ uprave nije funkcionisao onako kako bi trebao, nije bio posvećen svojoj osnovnoj misiji i svrsi, znači da pruža usluge građanima u onim zakonskim rokovima, da bude efikasan i ekspeditivan u svim tim poslovima. Što se tiče konkretno najvažnijeg momenta, odnosno zatečenog financijskog stanja u općinskom organu uprave, odnosno svih onih obaveza koje su evidentirane, opet kažem, po zapisniku primopredaje, a opet na osnovu validne dokumentacije financijsko-računovodstvene, konkretno na 31.10. stanje obaveza po strukturi po glavnim stavkama je izgledalo ovako. Plate, naknade i materijalni troškovi u iznosu od 206.537 konvertibilnih maraka. Ugovori sa raznim izvođačima radova, znači svi oni infrastrukturni projekti koji su do tog momenta bili potpisani i evidentirani u službama, 1.257.307 konvertibilnih maraka. Ugovori između općine i nadzora nad ovim projektima 10.170 konvertibilnih maraka, tekući grantovi po svim onim stavkama svojim udruženjima i ostalim korisnicima 58.940 konvertibilnih maraka,
tekući grantovi koji se odnose na rješavanje priključaka pripadnicima boračke organizacije, odnosno oslobađanja po tim osnovama, 87.507 konvertibilnih maraka radi sa obavezama iz 2015. i 2016. i kapitalni grantovi 40.000. Ukupan iznos, znači evidentiranih tih obaveza na 31.10. je iznosio 1.660.463 konvertibilne marke. Ovdje bih napomenuo, a što je također i nadležna služba u zapisniku o primopredaji, odnosno u svom izvještaju evidentirala, da se do kraja ove kalendarske godine očekuje potpisivanje novih ugovora prvenstveno za putnu mrežu u iznosu cirka od 500.000 konvertibilnih maraka, tako da bi zaključno s ovom godinom te obaveze iznosile negdje oko 2.160.463 konvertibilne marke. Znači, ako na ovaj podatak dodamo još stanje po blokiranim mjesnim zajednicama, gdje jasnu sliku još nemamo, ali su ti iznosi jako veliki, taj iznos se kreće sve do nekih ukupan iznosa ovih 2.160.000 i iznos blokiranih mjesnih zajednica blizu 3 miliona taj ukupan iznos. Radi se o enormnom dugu, radi se o obavezama koje će u narednom periodu trebati rješavati, naravno fokusirati se na njihovo rješavanje i mislim i naredni budžet da će biti posvećen tome prvenstveno saniranju ovih obaveza. Ovdje bih istakao, znači, posebnu stavku, znači ovih 1.257.000 potpisanih ugovora sa izvođačima radova po raznim projektima, da je ostalo, znači, neplaćeno 214.928 konvertibilnih maraka za prvu fazu izgradnje sportske dvorane u Buži. Kad je u pitanju sama sportska dvorana, kao specifičan projekat ovdje za našu općinu, ovdje bih istakao određene činjenice koje su sagledane u postupku samog primopredaje, ali u ovih konkretnih mjesec dana iza nas. Prva faza tenderske dokumentacije, odnosno odluka o počinjanju projekta, je planirana u iznosu od 300.000 konvertibilnih maraka i takav je raspisan javni poziv za dostavu ponuda. Samo općinsko vijeće je donijelo odluku o pokretanju procedure javne nabavke izgradnje prve faze sportske dvorane na iznos od 392.321 konvertibilnu marku. Ovdje također napominjem da se radi o dvorani identičnoj kao tipskoj sportskoj dvorani, identična ovakva dvorana je i u općini Olov, izgrađena isto 2014. godine. Znači, u startu općinsko vijeće donosi odluku o pokretanju investicije u iznosu od 392.000 sa PDV-om nekih 66, ta investicija je 459.000 konvertibilnih maraka. I u prilogu temelj ovog raspisivanja poziva jeste tenderska dokumentacija i specifikacija radova sa pojedinačnim mjerama i pojedinačnim cijenama gdje u sumi se dobija ovaj iznos. Međutim, nakon mjesec ili nešto poništava se ovaj prvi postupak javne nabavke. Donosi se nova odluka na općinskom vijeću o pokretanju novog postupka javne nabavke, ali sada na iznos od 612.423 konvertibilne marke. Znači, ako u prvu ponudu računamo PDV, odnosno prva ponuda na 459.000, ova na 612, razlika od 153.407 konvertibilnih maraka. Zašto se desila ova razlika u samo mjeseci nešto dana, ja ne znam. Ako uporedite dokumentaciju, znači i u prvom i u drugom slučaju radi se o identičnoj dokumentaciji, identičnoj specifikaciji radova, identičnim količinama i u identičnom opisu poslova. Znači, tu se ništa nije promijenilo, razlika između ove dvije ponude jeste u izmjeni cijena, pojedinačnih cijena, u drugoj ponudi i iz tog razloga je došlo do uvećane same ponude i normalno uvećanih samih radova i kasnije naših obaveza. Znači, prva faza sportske dvorane je završena na ovaj način kako je završena. Ove nelogičnosti naravno neće ostati na ome da se ne provjeri, ne utvrdi zašto je došlo do ovih odstupanja. Ipak iznos od 153.000 je značajan iznos i u narednom periodu, znači,
ja ću zatražiti određena pojašnjenja od svih onih koji trebaju dati ta pojašnjenja, jednostavno da utvrdimo o čemu se radi. Što se tiče konkretno još nekih detalja iz samog zapisnika o primopredaji, znači njima je evidentirano konkretno iz komisije za, odnosno iz službe civilne zaštite, da oni već drugu godinu potražuju 77.071 konvertibilnu marku namjenskih sredstava za izgradnju skloništa utrošeni u prvu fazu i oni smatraju da ta sredstva jednostavno nisu zakonski bila moguća biti utrošena na taj način i u te svrhe. I konkretno ovdje jedan jako bitan moment od ovih potraživanja koje općina trenutno ima po nekoliko osnova, najbitnije je istaći da trenutno jako je slaba naplata komunalne naknade sa stanjem na dan 30.9.2016. Ukupna potraživanja za komunalnu naknadu su iznosila 605.297 konvertibilnih maraka. Toliko ukratko, znači o samom ovom svemu stanju koje smo zatekli, koje sam ja lično zatekao u općinskom organu uprave. U ovih mjesec dana dosta toga se uradilo, znači na samoj organizaciji poslova i radnih zadataka u samom organu uprave. Nastojimo poslovima u vezi sa radom sa strankama i svim onim zahtjevima koje stranke upućuju prema općinskom organu da budemo što je ekspeditivniji i efikasniji. U tom smislu, znači, šalter sala sad radi i u vrijeme pauze, znači cjelodnevni rad šalter sale. U narednom periodu nastojimo omogućiti, znači, da i uplatu ovih taksa obezbijedimo u samom organu, znači već početkom iduće godine mislim da ćemo uspjeti naći određeno vrijeme i određeno rješenje, i novina bi već od nove godine trebala biti da bi svaka prva subota u mjesecu trebala biti radna, prvenstveno vizavi ovih ljudi naših iz dijaspore i radi ostvarivanja njihovih potreba. Znači, nastojimo rad općinskog organa približiti građana, učiniti efikasnijim. Također, isto kao bih, evo, danas sticajem okolnosti je i druga redovna sjednica općinskog vijeća. Na istoj razmatramo nacrt budžeta za narednu godinu i nacrt odluke o izvršavanju tog budžeta. Budžet smo fokusirali prvenstveno na eliminaciju zatečenih obaveza i saniranje deficita, ali također on neće izgubiti ni one ostale svoje dimenzije, poput podrške svim projektima boračke populacije, uvećanje dijela poticaja za poljoprivrednu proizvodnju, socijalne kategorije u određenom procentu smo davanje za te socijalne aspekte uvećali. I novina za narednu godinu jeste taj da idemo sa projektom subvencioniranja ili sufinanciranja dijela kamata za nove investicije i nova zapošljavanja. Toliko za uvod, nekih pitanja koje imate buju. Ja se izvinjam da se predstavite prvo. Zvote? Znači, spomenuli ste da je bivši načelnik Vujić još uvijek nije popisao zapisnik. Jeste. Koji su razlozi? Kao što sam vam istakao na početku, znači zapisnik, komisija o primopredaji je formirana rješenjem bivšeg načelnika još mislim 14.10. odmah iza izbora. I oni su u sav ovaj period od 14. evo konkretno datum zapisnika je 8.11. znači radili na izradi istog i ja sam ga zatekao prvi dan. Gospodin Bunić je prije nekih 7-8 dana mislim očitao se pismeno prema komisiji sa određenim sugestijama, prijedlozima ili mišljenjem kako bi taj zapisnik trebao biti dopunjen. Naravno, taj akt je upućen predsjedniku komisije i dalje članovima da se isti očituju i to je proces koji traje. Kako će on završiti, na koji će on način reagovati na te njegove primjedbe, ja u ovom momentu ne znam, ne prejudiciram rješenja. Današnja konferencija je bazirana isključivo na činjenicama i onim što je pobrojano u zapisniku. Da, to je prvi neki informacija koje imam, znači u aktu bivšeg načelnika se navodi da su podaci u zapisniku, odnosno da je friziran deficit, da nisu tačne ovi informacije po službama, nije prikazan da je zapisnik po službama, što bi u konačnici moglo biti promijeniti konačan
koje smo svi mogli promijeniti u konačnici, znači konačan izgled zapisnika, što može biti promijeniti ove informacije koje su upravljene. Ove informacije, znači konkretne podatke, financijske prirode, nikakva primjedba ili sugestija bilo koga ne može promijeniti. Ovdje se radi o činjenicama, financijskim podacima utvrđenim na osnovu ugovora, faktura i svega, sve relevantne dokumentacije koja je temelj za to. Znači, to su stvari koje su potpisane, plaćene, neplaćene, evidentirane zakonski na način kako je zakon odredio da se financijsko-računovodstvena dokumentacija evidentira. Znači, nikakva primjedba ne može stornirati jedan ugovor, ne može izmijeniti cifru ovih ugovora, ona može ići ovo što sam rekao orijentacijono, što ne znamo da li će to biti do nove godine 500.000 novih ugovora, 450 ili 550. Molim. Sve, što je bilo to vaše reči? Hvala vama na odzivu.